Koprivnicu su posjetili veleposlanik Republike Austrije Jan Kikert i ravnatelj Austrijskog ureda za vanjsku trgovinu Roman Rauch. U uredu gradonačelnika primili su ih gradonačelnik Zvonimir Mršić, predsjednik gradskog vijeća Zoran Gošek, zamjenik gradonačelnika Dražen Pros i direktor koprivničkog poduzetnika Tihomir Cvetković. Gradonačelnik je upoznao goste sa vizijom razvoja grada na područjima ekonomije, obrazovanja i obnovljivih izvora energije.